Nakon uspješne karijere nogometaša, igranja za mladu hrvatsku reprezentaciju i lokalne njemačke klubove, Marko Verkić okrenuo se karijeri trgovca nekretninama u Frankfurtu, pulsirajućem njemačkom financijskom središtu. Protuteža stresnom poslu za njega su vjera i skladna obitelj. Posjetio ga je Mladen Iličković. Iako je navijač Borusije lokal pokraj igrališta frankfurtskog prvoligaša Eintrachta, Marko je omiljeno mjesto za sastanke i gledanje utakmica hrvatske reprezentacije. Roditelji su mu podrijetlom iz Feričanaca u Slavoniji, a on je posve uklopljen u društvo u kojemu se za uspjeh traži dosta samokontrole i discipline. Najprije se mora vjerovati sam u sebe, ja, i u Njemačkoj, ko valjda u cijelom svijetu, nema ništa nego radit, ja, ko sad u mom primjeru nije ono da se probudiš u 10, 11, laganini, kava, i onda ideš na 1-2 termina i opet druga kava, nego ja se dižem u 4.20 ujutro rano, svaki dan, od ponedjeljka do petka, da odradiš e-mailove, ja, niko ti ne piše WhatsApp, niko ne zove, niko ne odgovara na e-mailove, da možeš sve odradit i onda krene dan polako. Ja, sa djecom u školu i onda radiš i tu u Njemačkoj, pogotovo u Frankfurtu, gdje je financijski grad, ja, rijetko ko radi manje nego 10-12 sati na dan. Od svojega poslodavca nedavno je dobio ponudu da u Splitu otvori podružnicu njemačke tvrtke u kojoj radi, no to je odbio, jer ne poznaje dovoljno hrvatske prilike i nema potrebne poslovne kontakte. Voli svoj posao i smatra ga veoma izazovnim, jer frankfurtskoj regiji nedostaje 70.000 radnika koji stalno pristižu i traže smještaj. Usto poslovni sektor s burzom i najvećom njemačkom zračnom lukom žeđa za novim nekretninama. Najteže doći, kako vi kažete, do nekretnina da se prodaje. Ja, cijene su skočile urneves, ali kamate su i ošle isto skroz dole. Znači, dobiješ kredit za 0,8% kamate ovdje u Frankfurtu. Ja, i čak u okolici Frankfurta, ja sam sad bio prodao stan u Bad Homburgu, 20 km od Frankfurta, jednosoban stan za 265.000 eura. Marko rado odlazi na odmor u Hrvatsku, želi da mu djeca govore hrvatski, te da ih odgaja onako kako su njega odgajali njegovi roditelji. Meni jako pomaže vjera uz Boga, ja, zato što ipak je On nas stvorio, ja, i On može dati i On može uzeti. I to je isto jako bitno, svako ujutro se pomoliti, biti zahvalan da uopće smo ovdje rođeni u Europi, to cijela Europa, ja, imamo krov preko, imamo za jest, za pit, i naravno meni isto familija moja cijela, mi imamo veliku familiju, ja sam svoju obitelj imam, ženu, dvoje djece, i to da se može sve sklopiti u jedno i što više vremena s njima normalno biti, a ne onda sa prijateljima se naći svaku večer i ne znam šta, nego rađe biti sa ženom i djecom, to daje najviše energije normalno. Marko je jedan od 70.000 Hrvata koji žive u dijelu pokrajine Hessen od Aschaffenburga do Frankfurta. No malo je njih kao on sjelo u automobil da bi dočekali srebrne nogometaše. Najveći cilj je živjeti u Hrvatskoj. Kakvi su ljudi dole? Ja samo mogu pričati o tim ljudima koje ja poznam i znam da se uvijek kuka, ali neću da kažem da je cijela država takva ili nije. Ali ima jedna lijepa knjiga, zove se Zabranjeno kukanje, i ne vrijedi ti kukati, zato što onome kome kukaš ti ni ne može pomoći, nego samo vrijedi da se radi, da se nešto radi protiv toga, i onda na kraju krajeva Bog zna šta će se desiti. Ja samo da nikog se ne zezne, ja, čist obraz, duga ljubav, i na kraju krajeva koliko mi godina živimo, osjeću 70 godina, šta je to? Ništa. Mora se vidjeti da se što najbolje napravi i ne samo gleda na konto koliko imam para, nemam para, nego kako sam sa obitelj, sa prijateljima, sa drugim ljudima, jel poštivam, jel tako kako ti poštivaš ljude, tako ti se i vraća.